Ministarstvo rada i mirovinskog sustava objavilo je natječaj za zapošljavanje žena Zaželi, namijenjen ženama kojima će se zapošljavanjem i obrazovanjem osigurati radna mjesta i povećati konkurentnost na tržištu rada. Pozivamo jedinice lokalne uprave i samouprave te neprofitne organizacije da se prijave na natječaj za koji je osigurano više od 400 milijuna kuna za zapošljavanje više od 3000 žena. Saznajte više na www.esf.hr. Prvo Zaželi, a zatim Zaposli. Sadržaj koji se prenosi financira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.